Što je elektronski račun, koliko naši gospodarstvenici prepoznaju i rabe nova informatička rješenja, te koliko digitalizacija može donijeti bržu i štedljiviju javnu upravu, razgovaramo s našom gošćom. To je gospođa Andreja Kajtaz iz FINA-e. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Što je račun? Pa ovako trivijalno možemo reći da je račun u elektroničkom obliku, ali to zasigurno nije samo tako i ne možemo ga pojednostaviti baš do te razine. Pogotovo sada iz konteksta ovog novog zakona o kojem sad svi pričaju, znači zakon o izdavanju elektroničkog računa u javnoj nabavi, gdje je potrebno implementirati, gdje je bilo potrebno implementirati europsku normu koja je propisala specifične sintakse i standarde za razmjenu elektroničkih računa, ne samo naravno na nacionalnoj razini, nego i međunarodnoj. To znači da mi svi sad koji razmjenjujemo i koji moramo razmjenjivati elektroničke račune, radimo to na jedinstveni način i jednako kao i cijela Europa. I sada ta prilagodba je trebala je potrajati nešto duže i zato kad govorimo o elektroničkom računu, govorimo da je to strukturirana forma računa u elektroničkom obliku koja je usklađena sa europskom direktivom i normom. Dakle, sad smo obveznici. Sad smo obveznici. Obveznici su obveznici javne nabave. Znači, trenutno je takva obveza na snazi. Svi javni naručitelji koji provode javnu nabavu su obvezni isključivo zaprimati elektroničke račune i kao takve ih naravno i obraditi. Što za sve izdavatelje koji posluju sa državom, ne samo sa državom, nego baš sa svim obveznicima javne nabave, znači da od 1. srpnja više ne bi trebali, ne bi smjeli slati račune na papiru, nego u elektroničkom obliku koji su usklađeni sa standardom. On nije uveden sada, on je uveden mnogo ranije, no zašto nikad nije zaživio u pravom smislu? Da, za mnoge je sada novina, međutim on je zaista već dosta dugo na našem tržištu, a da ne govorim na europskom tržištu. Osobno sam ga prvi put predstavila 2007. godine, elektronički račun koji je bio elektronički formiran, elektronički potpisan i za sebe imao isto nekakav standard i očekivanja su bila da će tada to biti zaista veliki bum. Mi smo u principu tada pratili šta radi Europa, naročito sjeverne zemlje koje su prednjačile, možda i danas prednjače, ali tada specifično su bili lideri u elektroničkom računu. Šta radi Europa? Država Danska je ovu obvezu koju smo mi sada uvela istog tog 1. srpnja 2007. godine. Pa smo rekli, ajmo probati vidjeti i mi, pa se oformila cijela zajednica baš svih nadležnih institucija i tijela zainteresiranih za ovu priču, od državnih ministarstava, akademske zajednice, banke su puno pomogle, Hrvatska udruga banaka, realni sektor i očekivali smo zaista da će to krenuti, da će zaživjeti puno prije. Međutim, onda smo naravno naišli na niz prepreka. A u čemu je problem? Je li to stvar mentaliteta, navika? Da, znači u početku je bio problem oko usklađivanja pravne regulative. Imali ste pravilnik o PDV-u koji možda nije dozvoljavao da se šalju računi telekomunikacijskim uređajima i tako dalje. Međutim, naročito ulaskom u Europsku uniju sad se ta pravna stečevina uskladila sa europskim direktivama i tu sad više nije bilo govora pravnih prepreka. Međutim, naravno i tehnologija, standardi, interoperabilnost, sve se to nešto, negdje se nalazio neki problem. Ali ja bih rekla da je to manje više zanemarivo, nego možda je bio malo mindset oko toga jer je bilo dobrovoljno. Mi nekako ne volimo baš uvijek kad je mrkva u pitanju, više se pokrenemo kad je batina u pitanju. Tako da je sve ono po principu mogu ako hoću, ako ne moram još pa neću. Nije da se račun nije razmjenjivao se, a možda ne u toj količini i obimu koju smo očekivali, koju smo željeli. Ali sad će se to svakako dogoditi. Koliko zapravo poslovni subjekti uopće koriste digitalne mogućnosti, neke iskorake u tom smislu? Pa ne bih ja rekla da je to i mali broj. Mi kao država na tim DSI indeksima uvijek imamo nekakvu tu niži rang na ljestvici, ali kad gledamo s aspekta recimo javnih usluga u Hrvatskoj, mi tamo već od 2006. kad je krenula prvo sustav elektroničke porezne uprave, elektroničkih godišnjih financijskih izvješća i tako dalje, imamo mogućnost sve to poslovanje prema javnim tijelima, prema državi raditi elektronički. Znači i to su e-mirovinsko, e-zdravstveno, web-bon, raznorazni registri, e-porezna koja ima set elektroničkih usluga koje su zaista za poslovne subjekte adekvatne i poslovni subjekti ih koriste. Poslovni subjekti ih koriste, neke naravno zato što isto tako moraju,
jer su možda od 2013. pa nadalje u nekom zakonu ili nekom pravilniku propisani da više nemamo nikakve dostave izvješća na papiru nego elektronički, pa moraju. A onda kad već ovdje moram, a ovdje ne moram, onda ću i ovo napraviti elektronički. Tako da u tom smislu se koristi elektroničko poslovanje. Nije sad to tako neka novina, nismo baš toliko nazadni. Međutim, u tim nekim procesima koji su specifični, kao što je to baš proces fakturiranja, fakturiranje zaprimanja, slanja zaprimanja, obrade, ovjere računa, nekako je taj papir bio dosta uvriježen u našem društvu. S obzirom da koristimo i druge javne usluge i da je ovo jedan lijepi primjer zapravo uspješne te neke nacionalne reforme da smo implementirali direktivu elektronički račun, ja očekujem da će to sad stvarno biti onako kako treba. Ne? U konačnici kolike to uštede donosi? Ovako procjenjuje Europska komisija da, što se tiče javne nabave, da od 6 do 13% ukupne vrijednosti javne nabave nacionalno gospodarstvo štedi. To su kroz oni neke svoje analize zapravo došli do takvih procjena. Kad smo to replicirali na Hrvatsku državu, došli smo do brojke, naravno uzeli smo podatke o ukupnoj javnoj nabavi iz 2017. i 2018. do brojke od 2,4 milijarde kuna koje će naše gospodarstvo uštedjeti. Ako gledamo na nekakvoj nižoj razini, lokalnoj ili mikrorazini, ne smijemo razmišljati samo da je to ona materijalna ušteda. Svi uvijek razmišljaju, ok, sad više nemam poštansku markicu, kovertu i papir, pa sam na tome uštedio. To nije dovoljno da razmišljamo na taj način, nego pričamo o tome da je ovo struktura, iza ovog računa leži struktura koja omogućuje definitivno automatizaciju cijelog procesa fakturiranja, likvidiranja, ovjere do samog plaćanja, gdje ta automatizacija utječe na našu optimizaciju poslovanja i u tom segmentu kod zaprimanja tog računa govorimo o realnim uštedama koje više nemamo na ovaj manualni način. Naravno, bilo kakav oblik elektroničkog poslovanja, elektroničkog dokumenta uvijek kaže da nam štedi vrijeme i novac, ali s aspekta zaprimanja računa koji mora proći različite razine i različite korake ovjere, to vremenski jako dugo traje. Ovdje je to zaista skraćeni postupak. Nemojmo zaboraviti transparentnost. Uvijek je jasno vidljivo što se dogodilo i kad se dogodilo, koji je račun poslao, da li je bio u redu, koji je račun primio, zašto ga nije primio, gdje se dogodila greška. Znači tu je ona transparentnost do koje dolazimo do podataka puno brže. A osim toga, obzirom da pričamo o strukturi i automatizaciji, ono što će se sve moći iz tog sustava, to je ono što je, ja bih rekla, ljepota tih elektroničkih servisa, specifična analitika, specifična statistika koja će poslužiti i državi i gospodarstvenicima, novi servisi, sustavi elektroničkih arhiva, brži definitivno neki cash flow jer ćemo brže plaćati te račune. To sve kad sumiramo dolazi do brojnih ušteda. Sada, vi dolazite iz FINA-e. Kad kažemo FINA, onda je prva asocijacija neka velika zgrada, gomila nekih šaltera, činovnika i ljudi koji su blokirani i dolaze po neku informaciju do koje vrlo teško mogu doći. Koliko zapravo FINA u tom smislu je napravila iskorak, ako ništa drugo da čovjek, evo i putem ove digitalizacije i elektronskog puta, brže dođe barem do informacije što mu se dogodilo. Pa evo, prije nego odgovorim na to pitanje, ja ću reći da mi je baš ovako izrazito žao što je jedina ta neka reputacijska nota FINA-e orijentirana na to da FINA nekoga ovršuje ili da radite nepopularne poslove. Naravno, mi moramo raditi i te poslove i mislim da ih radimo onako kako ih trebamo raditi sukladno zakonu u FINA-i, ali ne radimo samo to. Ovdje ima puno ljudi, bez obzira da li je zgrada stara, velika ili mala, ovisnosti o gradu u kojem se nalazimo se i šire od Zagreba, jasno. Rade puno različitih servisa i različitih projekata, što za državu i za, ajmo reći, nekakvu gospodarsku vrijednost, što za komercijalno tržište. Mi smo i komercijalni, mi smo na tržištu, mi se, ono što možda javnost ne zna, borimo za svoje isto prihodi, za naše plaće, kao što to rade i druge tvrtke. Ja osobno sam iz sektora nekih komercijalnih digitalnih rješenja koji su možda nepovezivi sa FINA-om. Međutim, obzirom da radimo te poslove, eto tako, po kojima nismo baš popularni i nažalost ovršeni građani su u najvećem tu problemu, ako ih dovedemo u kontekst sa tim nekim digitalnim rješenjima i tom digitalnom napretku Hrvatske, možemo reći da je zaista već sada na sustavu e-građani
do kojeg se može doći jednom od 13 različitih vjerodajnica kojim se građanin predstavlja. Već sada možete dobiti sve podatke o svojoj ovrsi, ovisnosti o tome kad je osnova za plaćanje došla, kakva je, da li je to neka presuda ili je zadužnica, da li koji je iznos u pitanju, ko je vjerovnik, odnosno kome ste dužni, i za to se ne treba doći u FINA-u. Međutim, ono na čemu još sada radimo, što će biti do kraja godine isto tako moguće preko e-građana, da korisnik dobije i detaljnije podatke oko svoje ovrhe, da može na dnevnoj razini pratiti statuse svoje ovrhe, što se dogodilo, što se nije dogodilo, da može zapravo svoje dokumente preuzimati preko e-građana, iako recimo već sada svakog 1. u mjesecu u e-građanima dobiva podatak stanju ovrhe na prethodni dan. To naravno znači da će građanin doći brže do informacije, da neće morati doći na šalter, stajati u redu, iako već sada svi dokumenti i potvrde po koje građanin dolazi su bez naknade i na šalterima. Naravno, dostupnost elektroničkih tehnologija gdje će on na mobitelu ili na svom računalu doći do informacija odmah, bez da mora kome nešto platiti. Do kakvih informacija ljudi mogu doći u vašem informatičkom razvojnom centru koji ste upravo otvorili u Osijeku? To je isto neki iskorak. Razvojni centri, da. To je jedan veliki iskorak, ja bih rekla i lijepi iskorak, gdje mi širimo naše razvojno poslovanje, informatičko razvojno poslovanje izvan samog Zagreba. Već imamo razvojni centar u Splitu i razvojni centar u Zaboku i sad smo odlučili krenuti malo dalje. O čemu se zapravo radi? Izabrali smo neke gradove gdje je to infrastrukturno moguće i zapravo izabrali smo gradove gdje ima veleučilište, škola ili fakultet koja razvija mlade ljude IT struke, koji sudjeluju u našim razvojnim ciklusima. Kod nas je razvojni ciklus nešto što kreće od neke poslovne analize, od dizajniranja nekog novog sustava, programiranja tog sustava ili servisa, testiranja, dopuštanja na produkciju. Dakle, to je sve razvojni ciklus i mi sada zapravo u tim novim razvojnim centrima sa novim kapacitetima i novim resursima, ovisnosti o njihovim mogućnostima, afinitetima, znanju pojedine tehnologije, ih zapošljavamo u razvojnim centrima koji su smješteni izvan Zagreba. Koliko ste zaposlili ljudi? Sad ovak, znači imamo u Splitu koji već 5 godina zapravo postoji taj razvojni centar. Tamo imamo jaki tim na ključnim projektima od 30 ljudi. U Zaboku je tim nešto manji, ima i 10-ak ljudi. U Osijeku ih sad se zapošljava 15, a još otvaramo razvojni centre u Čakovcu i Virovitici. Ono što je dobro, što nije stvar samo da ih zapošljavamo, da raspišemo jednostavno natječaj pa sad ko se javi, javi se. Mi smo sklopili sporazume sa tim fakultetima koji se nalazi u pojedinom gradu, gdje oni svoje studente usmjeravaju prvo nama na studentsku praksu. Znači oni dolaze na studentsku praksu gdje imaju prilike raditi pod stvarno stručnim mentorstvom naših stručnjaka koji rade na ogromnim projektima, gdje ih obučavaju oko tehnologije i oko zapravo samog rada. Osim stručne prakse, oni se mogu kod nas zaposliti preko student servisa i raditi preko student servisa. Naravno, rade 20 sati, ne rade puno radno vrijeme, jer nam je u interesu da završe fakultet. I ono što je još jako dobro, ja bar mislim da je dobro je prihvaćeno, FINA stipendira. Kada u tim razvojnim centrima, znači studenti mogu dobiti stipendiju. Trenutno imamo 17 stipendista koji će u periodu 2020. i 2021. zapravo postati naši stalni zaposlenici i na taj način se razvijaju kroz naše mentoriranje, kroz naše projekte kojih ima i koji su dobri i koji su njima i poticaj za rad. I razvijaju se zapravo u nekom svojem okruženju. Bitno je za reći da su ti studenti prekrasni mladi ljudi, pametni, koji su izrazili želju ostati u svom gradu. I završit će fakultet, neće otići van, imat će prilike i sada već raditi dok studiraju na nekim dobrim stvarima i ostaće zaposleni ovdje i mislim da smo tu zapravo napravili taj nekakav dobar iskorak. I za kraj kratko, zanima me obzirom na projekt koji imate, a to je Infobiz. Što kažu podaci, kako se danas posluje u Hrvatskoj? Poslujemo li bolje ili lošije unazad 5 godina? Dobro, obzirom da nam je Infobiz novi servis koji daje podatke o uspješnosti poslovnih subjekata i financijskoj uspješnosti svih poslovnih subjekata, institucija, obrtnika, agencija i svih ostalih 750.000 poslovnih subjekata. Podaci su sastavljeni od 30 registara
Znači, u realnom vremenu se podaci ažuriraju i daju sliku, krvnu sliku nas samih koji poslujemo, naših možda konkurenata, naših dobavljača, onih koji nas zanimaju. I kakva je krvna slika? I krvna slika daje kroz proteklih 5 godina zapravo stanje, ako ste me pitali, stanje sa blokiranim poslovnim subjektima bolje, odnosno da kad usporedimo što se događalo 2013. godine i što se događa 2019. godine, ta brojka je ipak manja. Gospođo Kajtas, hvala na gostovanju u Studiju 4. Hvala i vama na pozivu.